puno more brodova, samo iz Novigrada isplovilo ih je 20. Ribari su uvijek ti koji izlaze pomoći prvi i napravit ćemo sve što možemo da bi našli tijelo. Češljao se svaki pedalj mora. 30 metara razmak jedna od drugoga. U zraku helikopter i avion, u višesatnom nadljetanju sve do otoka Raba. Skreni na lijevo prema Masleničkom mostu i napravi jedan zaokret. Nikad opsežnije potrage u Novigradskom moru. Odazvali smo se na poziv, znači zbog nekakvog poštovanja prema tom čovjeku što je obavlja taj posao. Impresivan je bio odaziv građana, čak više od 80 različitih plovila uključilo se u akciju potrage, pretraživalo se područje i duže od 100 kilometara. Svatko je dobio svoje područje, uključujući iskusne HGSS-ovce. Imamo za pretraživati Novigradsko more i Podvelebitski kanal. Policija koordinira cijelu potragu, no potraga je usredotočena po najprije na mjesto nesreće i Novsko Ždrilo. Doista su teški uvjeti za ronjenje, niska je također i temperatura mora, što se skupa otežava rad. Pitanje svih pitanja, gdje je tijelo? I za iskusne ribare sve je moguće, posebno nakon pronalaska najvjerojatnije pilotove tenisice 10 kilometara dalje kod Starigrada. Po našim saznanjima ribarskima tijelo bi možda moglo biti zapadnije od Masleničkog mosta, odnosno već van Masleničkog mosta, van Ždrila Novigradskoga. No nitko se sa sigurnošću to ne usudi tvrditi, s obzirom na to da je i samo Novsko Ždrilo s jakim morskim strujama prepuno zamki. Ostaci Masleničkog mosta i ostaci od mreža koje su zapele na samome dnu, tako da vjerojatno će potraga po mojoj procjeni trajati dalje. Tijelo će tražiti dok ne pronađu, poručuju iz policije.